Ako dozvolite za potrebe postavljanja pitanja, predao bi u sudski spis dva podneska vještaka Blaževića sa prilozima. Jedan podnesak zaprimljen 29. srpnja 2010. i drugi podnesak zaprimljen 1. rujna 2010. U suštini riječ je o podnescima kojima se traži plaćanje za izvršeni rad na vještačenju. Predao bi to u sudski spis, zamolio bi da se predoči vještaku Blaževiću, pa da li on to prepoznaje, da li je to njegov uradak. Uj, pa šta je to? To ste dobili. To su mlađi krediti, gdje što? Da. To su margin krediti. To su privatni ovi dokumenti gdje su oni do sada nalazili, je li to pomoćni ovod, tavan, osnovno da znam isto što je ovo što nama tu u spisu nije kao dokaz uvršteno, teško da ćemo na taj način vještaku predočavati. Dakle, vi dostavljate sad dokumentaciju koja nam nije dio spisa. To je dokumentacija koja nije dio spisa. I odakle je ta dokumentacija? Ovo je bilo pitanje branitelja. Ali insistiram da mi kažu odakle iz crkve. Tko su oni da odlučuju što je u ovom postupku važno i ne važno? Šta će nam opet svako 15 dana izlazi sa novim dokumentom? Ne, to sad nema veze da oni odlučuju što je važno što nije. Obranu zanima, vršila je uvid u sve spise u USKOK-u koji su se tamo našli vezano za ovaj predmet i to tamo niste vidjeli. Prema tome, gdje se je to čuvalo i u vezi s čim? I u kojoj dokumentaciji, dio koje dokumentacije je to bilo? To pitanje je postavljeno od strane kolege branitelja da. U svojstvu... Pitate me to u svojstvu svjedoka ili u svojstvu zastupnika optužbe. Razjasnite mi procesnu poziciju. Vrlo kratko i jasno i nemojmo filozofirati. Dakle, odakle ste uzeli ove dokumente i donijeli ovamo? Jer oni ih nisu vidjeli u svoj dokumentaciji kada su vršili uvid u USKOK-u u ovaj predmet. Ovaj dokument je iz arhive ureda u najširem mogućem smislu riječi. Ja? Vodi se pod brojem koji ćete vidjeti kad vidite dopise ovo. Evo, jer ima na njima prijemne štambilje. Dakle, uzeto je iz arhive USKOK-a, ali ima tu prijemne štambilje kojima su ti dopisi zaprimani i kojima su u prilogu ovi nalazi. A zaprimano je sve na KUS 148/09. Obzirom da je županijski sud, odnosno sudsko vijeće, zatražilo i ja više puta da se dostave svi spisi državnog odvjetništva koji i dijelovi spisa koji nisu uvršteni u raspravni spis, to je bilo na županijskom sudu. Kopirana je s moje strane cjelokupna dokumentacija. Dobro, to znamo sve. I u USKOK-u i u županijskom sudu. Nigdje nije postao niti jedan ovaj dokument. Dobro, hoćete reći da su to izmislili sad? Da, hoću reći jer je sve kopirano, nemamo što reći. Znači, toga nije bilo u tim spisima. Cjelokupna je kopirana dokumentacija. Gospodin Manojlo, zamjenik ravnatelja USKOK-a, je malo prije izjavio da se radi o dokumentaciji i dijelovima spisa istrage koji nisu uvršteni u raspravni spis, pod brojem KUS 148/09. Tako ste malo prije izjavili. Dio spisa koji nije uvršten u spis istrage. Tako je, dio spisa istrage koji nije uvršten u raspravni spis. Sad ste, recite, gdje se nalazi ovaj dokument što ste predali sad sudu? To je dio spisa, to je zaista dio spisa. Dobro, sjednite. Zato ne može dokazivati ništa. Eto. Ne može dokazivati ništa. Dobro. Nije nalazi ništa. A to da li će oni još nešto izvući iz arhive, to ćemo vidjeti. O potrebama očito. Izvolite. Obrana pet okrivljenika Bajdenegla smatra kako se radi o dokumentaciji koja je bitna za razjašnjenje stvari u ovom postupku, dakle o kojem raspravljamo, iz vrlo jednostavnog razloga što je predmet ovog postupka i predmet optužnice utvrđivanje likvidnosti banke, utvrđivanje rezultata poslovanja banke, utvrđivanja stope adekvatnosti kapitala, utvrđivanja kvalitete aktive banke i visine jamstvenog kapitala. Naime, to je predmet vještačenja i to je predmet ovog postupka.
Margin krediti apsolutno utječu na sve ovo, kao što na sve ovo utječe i sve ostalo što se nalazi u arhivi, a što nije dostavljeno u spis. Dobro. Odlučivano je bez dokumentacije koju ste sakrivali, a koje je optužno vijeće već prihvatilo kao dokaznu dokumentaciju koja je bila pohranjena USKOK-u, a koja nije bila niti u jednom spisu. Kao i ovi dokumenti što ste i sada dostavili nakon 5,5 godina. To je već dovoljno dokazuje kako ste spise vodili i kako je se odlučivalo.